Pozdrav svima ljudi! Danas ću vam samo reći da imam ovo. Znaš zašto vam ovo služi? Ovo ću ja koristiti tako da mogu se više vidjeti da se slika može vidjeti. Tako da hoću stalno koristiti. Znači kao na primjer ovdje. Onda ovak mobitel prislonim. Evo ga, prislonio sam ga. I evo ga, sad se puno više čujem i vidim. Više ne čujem, nego sad se bolje više vidim. Ok, znači. S tim ću samo snimat videe sa tim objektom. To ću stalno raditi dok ne dobim GoPro. A kad dobim GoPro, neću snimati kako skačem u vodu sa super banditkom. I tako što. Da. Ako vam se gledaj video, ostavite like ili pratite na kanal. Samo se sam video. Čekaj vam kažem, i vidite ovo može. Možete se zalijepit. Ne, može se tu zalijepit, gle. Onda mogu ovak. Kako leti. Video, ostavite like i pretplatite se na kanal, mi se vidimo u sljedećem videu, pozdrav!